A u studiju su mi se ponovno pridružili profesorica Smiljana Lajnert-Novosel i komentator Mirko Galić. Pratili ste inauguraciju u miru, dok smo mi ovdje pratili ove protokolarne detalje u studiju. I evo, koji su prvi dojmovi? Što se inauguracije tiče, ona je bila zaista izrazito modernistički organizirana. Zaista imate osjećaj da su bilo što još preskočili ili skratili, bila bi prekratka. S druge strane, dobro je držati tempo, dobro je ne biti predugačak, jer tu se puno toga lošega onda počne došavati. Ono što je meni možda bilo posebno interesantno, to su jednostavne poruke koje smo očekivali od Zorana Milanovića. To su bile poruke o tome da kakav će on biti predsjednik, kako zapravo doživljava sve ljude, kako doživljava Hrvatsku kao našu zajedničku kuću. Druge poruke koje je slao su bile o njemu samom. Rekao je, bit ću više konstruktivan nego li što ću biti korektivan. Unaprijed se ispričao za moguće pogreške, dakle svjestan je da treba raditi na tom svom odnosu s ljudima. I ono što je meni bilo interesantno je da u cijeloj toj njegovoj sadržanoj priči možda postoje neka područja koja se moglo i brojnije uključiti, jače naglasiti, naročito ona koja su vezana uz njegove predsjedničke ovlasti, kao što su nacionalna sigurnost i pitanje sigurnosti općenito u našem društvu. Ono što bih jedino prigovorila, to je možda malo nedostatak sreće i zadovoljstva kad je sve bilo gotovo. Očekivali smo makar malo, ne samo olakšanja, nego možda i neki osmijeh na licu. A i ovo brzo razilaženje onih koji su bili na koktelu govore da još atmosfera očito nije zaživjela. Pričali smo o tome da je očito izabrani predsjednik Republike prisegnuti sada predsjednik Republike. Ne možemo još reći i predsjednik Republike, jer to će se dogoditi u ponoć, kao što smo više puta ponovili. Bio nervozan pa je učinio gospodina Galića neke pogreške u protokolarnom ovom smislu, ali koje opet ništa ne umanjuju ono što se dogodilo. Novo izabrani predsjednik je pokazao stanovitu žurbu da skrati svečanost kao da je ona dosadna uzvanicima, a nije bila dosadna. Nije bila dosadna zbog samog događaja. Pamtit će je svi zato što su nazočili jednom novom tipu polaganja prisege i uvođenja predsjednika u svoj posao. Imate dojam kao da je ovo bila jedna proširena primopredaja u kojoj je dobilo još malo publike, a sve se odvijalo između dosadašnje predsjednice i budućeg predsjednika. Ali ono što bi se moglo reći možda dalekosežnije, kao dalekosežnija činjenica, to je da je Zoran Milanović cijelu svoju inauguraciju i cijeli svoj program i cijeli svoj govor koncentrirao na to da dokaže da Hrvatska s njime ulazi u 21. stoljeće. Ona je nosila na početku stoljeća neke velike tragove Domovinskog rata i vlasti, 10-godišnje Tuđmanove vlasti, koji je bio dominantna figura cijele države. Ni predsjednik Mesić u dva mandata, ni predsjednik Josipović, ni predsjednica Grabar-Kitarović nisu uspjeli modernizirati državu. Ako gledamo samo dva vanjska efekta, prvo, cvjetne aranžmane koje je napravio majstor, artista Saša Šekoranja. Ako gledamo izvedbu hrvatske himne, koja nije bila prikazana samo kao svečana pjesma svake nacije, svake države, nego kao glazbeni broj u kojem je triumfirala naša pjevačka diva, onda vidite tu težnju Milanovićevu da bude moderan. I da tu tradiciju koju on baštini i nastavlja izvede dalje na jedan mnogo suvremeniji način, čak i ono što spada u tradiciju koju mnogi ljudi ne podnose da se uopće mijenjaju. Što se pak tiče samog govora, on je navijestio. On nije ništa precizno se obvezao, ali je navijestio kako će vladati, s kim će vladati, ponudio je suradnju i suradničku ruku, ali je istodobno na neki način obilježio nečeri svoj teritorij, jer to bi vodilo u konfrontaciju, nego ključne ideje na kojima bi se njegov mandat u sljedećih 5 godina trebao odvijati sa svim vladama s kojima će morati surađivati. Dok mi razgovaramo, slikom smo i dalje u uredu predsjednice Republike, odlaze redom
uzvanici odande. Vidjeli smo i supruga predsjednice Republike Jakova Kitarovića, koji je doduše i u zadnji tren ušao u svečanost. Prije nekoliko dana nije bilo predviđeno da u njoj sudjeluje. A izabrani predsjednik Zoran Milanović i predsjednica Republike Kolinda Grabar-Kitarović i dalje razgovaraju u njezinom ili budućem njegovom kabinetu na prvom katu Vile Zagorje, gdje stoluje hrvatski predsjednik ili predsjednica još od kada je Franjo Tuđman ondje otišao poslije bombardiranja Banskih dvora 1991. godine. Još malo oko govora, tu sam s gospodinom Kramarićem pričao ranije, on kaže u tih 8 do 10 minuta koliko procjenjuje da je trajao, da je dosta težak govor za toliko malo vremena u odnosu na te poruke. Vidjeli smo tu i citirao je ovoga Hararija, izraelskog povjesničara, filozofa. I zvučao je kao da govori ovima koji su ispred njega, koliko je naciji koja prati to preko malih ekrana. Točno je primijetio gospodin Kramarić. On je zaista napravio, neću reći grešku, ali zapravo jedan propust kad se obraćate općoj javnosti. Onda morate promišljati ko vas zapravo s druge strane sluša, ko vas prati i do koga mora doprijeti vaš tekst. I tada se obično kaže ne idite sa previše kompliciranim mislima ili ih maksimalno pojednostavnite. Da, stvarno je bilo danas moguće, ja bih vjerovala u postocima minimalnim očekivati pojedince koji su uspjeli u onoj cijeloj još atmosferi uzbuđenja razumjeti te poruke koje su bile zapravo filozofske poruke o kojim se treba potpuno drugačije prići u jednom javnom govoru. Ali je zato ostali dio onog što je Zoran Milanović govorio, a eto, govorio je, a nije čitao, što je velika prednost, bilo dobro osmišljeno, dobro posloženo. On je zapravo govorio oko problema istine i slobode, referirajući se na to da su zapravo političari ti koji imaju odgovornost osigurati slobodu u svim segmentima društva. Posebice se uputivši na znanstvenu slobodu, u sudstvu, u medijima itd. itd. Isto tako je zapravo prezentirao jedan novi način, novo poimanje patriotizma kao zapravo jednog procesa oko kojeg treba raditi, gdje treba iz dana u dan doprinositi. Dakle, nije to nešto što se pojavljuje i ostaje, nego nešto zapravo što mi kreiramo iz dana u dan. I posebno mi se svidjelo to što je naglasio ulogu obrazovanja. Naravno, nijednom društvu u 21. stoljeću ta tema ne smije biti strana, odnosno mora biti ključna. Možda je trebalo više istaknuti ili makar spomenuti klijentelizam, korupciju i ove druge probleme koje nas muče iz dana u dan, ali eto, očito je bila koncepcija takva da se govori kratko, da se pošalje nekoliko ključnih poruka i da se pokuša zapravo reći kakav će biti Milanović kao predsjednik. Dakle, onaj koji pokušava biti dobar s ljudima i koji se unaprijed ispričava za eventualne greške, ali koji će nastojati doprinijeti. Gospodine Galić, može li se ovaj dio govora u kojem se zapravo poziva na zaštitu drugih i drukčijih, na ravnopravnost svih, na ovaj zadnji usklik, poklič skoro, ovo je kuća za sve nas, za sve nas, i onda to inzistiranje da se gaji istina i štiti nezavisnost znanosti, medija i sudstva, shvatiti kao i neka poruka trenutačnoj vladajućoj garnituri u državi u smislu parlamenta i vlade, s obzirom na to da znamo da tu nekih deficita imamo. Jel? Pa ja ne bih to uzimao kao izvor nove konfrontacije, ali ja bih to doživljavao kao platformu za suradnju sa vlastima u Hrvatskoj, jer on govori o mirnom kompromisu. Dakle, svjestan je da mora kompromis raditi sa drugim vlastima, ali taj kompromis mora biti miran, ne konfliktan. I kad govori o razlikama, kad stimulira razlike, kad pokušava pomiriti prošlost i osloboditi naciju i narod od velikog tereta neraščišćene prošlosti, onda se vidi da on zapravo pokazuje svoj genetski kod
koji je u izbornoj kampanji pokazivao već i s kojim je proslavio svoju izbornu pobjedu. Dakle, to je isti Milanović, samo možda malo sa govorom ili sa sadržajem svog govora koji je malo dignut iznad prosjeka ovoga društva. Možda ga svi neće razumjeti, možda će ga neki razumjeti na krivi način, ali meni se čini da je to stimulativan početak novog predsjednika.